U prostorijama humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač u Zagrebu svečano je obilježena 13. obljetnica osnutka i djelovanja udruge, a u sklopu proslave dodijeljena je i volonterska nagrada Gordana Jelić za najbolju volonterku godine u Republici Hrvatskoj za 2024. godinu. U slavljeničkom ozračju okupljene je pozdravila i svečano moderirala potpredsjednica udruge Nives Koko-Žanić. Svečani ugođaj dodatno je obogatila Ivana Golea, djelatnica udruge koja je na gitari izvela 2 glazbene numere, uključujući službenu himnu udruge Pomozimo zajedno. Dobitnica nagrade za 2024. godinu je časna sestra Antonija Zora Grubišić, duhovna asistentica u Klaićevoj bolnici koja već godinama nesebično volontira u području palijativne skrbi djece. Unatoč vlastitoj dijagnozi multiple skleroze, sestra Antonija dolazi na odjel dječje onkologije kako bi pružila podršku djeci oboljeloj od malignih bolesti i njihovim obiteljima. Djeca je od milja nazivaju teta Anđeo ili teta Kikić, prepoznajući u njoj snagu ljubavi i radosti. Nagradu i plaketu dobitnici je uručila Margareta Mađerić, državna tajnica Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Volonterska nagrada Gordane Jelić nosi ime u čast pokojne profesorice psihologije i pedagogije iz Širokog Brijega, Gordane Jelić, čiji je volonterski rad ostavio dubok trag u razvoju i djelovanju humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač. Nagrada se dodjeljuje istaknutim pojedincima iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine za poseban doprinos u volontiranju i izgradnji solidarnijeg društva. Svečanost je bila i prigoda za predstavljanje postignuća udruge kroz proteklih 13 godina, a koja su dočarana izložbom fotografija iz raznih etapa njezina djelovanja. Potpredsjednica udruge Nives Koko-Žanić ovom je prilikom iznijela impresivne brojke koje stoje iza više od jednog desetljeća predanog rada udruge. Ostvareno je 80.654 noćenja. Pomoć pružena za 12.918 osoba. Osigurano je 278.000 besplatnih obroka, adaptirano i opremljeno 9 smještajnih kapaciteta, nabavljena 2 vozila za osobe s invaliditetom, kombi s rashladnom komorom i 2 osobna vozila. Pruženo 108.998 sati psihosocijalne podrške. U pružene usluge i pomoć uloženo je 6.376.842 eura. Najduži boravak korisnika u udruzi trajao je 3 godine, 1 mjesec i 4 dana. Prosjek boravka korisnika u udruzi 3,7 mjeseci. Prosjek vrijednosti pružene pomoći po korisniku je 494 eura. Udruga je u ovih 13 godina postojanja postala oslonac tisućama obitelji u najtežim trenucima. Dodjelom nagrade Gordana Jelić i obilježavanjem godišnjice još jednom je poslana snažna poruka o važnosti solidarnosti, volontiranja i međusobne podrške. Zahvaljujemo svima koji su svojim radom, vremenom, sredstvima i srcem utkali dio sebe u ovu priču. Više o radu humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač možete saznati na službenim stranicama pomozimozajedno.com.